Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Gradonačelnik Ivanović primio legendarnog nizozemskog trenera Toma Harinka. Kaštelani uživali u Lovstock festivalu. Održana druga večer festivala glazbene večeri kod Svetog Jeronima. Gradonačelnik grada Kaštela Denis Ivanović te njegov zamjenik Grgica Benutić u gradskoj su upravi primili legendarnog trenera borilačkih vještina 76-godišnjeg nizozemca Toma Harinka. Inače, ovaj svjetski poznati trener postao i počasni građanin grada Kaštela. Za sve one koje prate svijet kickboksinga, ime Tom Harinki itekako je poznato. Ovaj 76-godišnji nizozemac već je 9 godina vlasnik kuće u Kaštelsu Žurcu, a ljubav prema sportu, ali i prema Kaštelima, nagnala ga je na otvorenje teretane. Odgovarajući prostor za teretanu u kojoj će borilačkim sportovima učiti ljude s određenim životnim problemima, odlučuje pronaći uz pomoć grada Kaštela. Istog razloga primio ga je gradonačelnik grada Kaštela Denis Ivanović zajedno sa svojim zamjenikom Grgicom Benutićem. Ja sam ugodno iznenađen i drago mi je da gospodin, sigurno ovi koji prate ovu vrstu sportova znaju o kome se radi. Mi koji manje pratimo, manje znamo, ali evo šta smo uspjeli sad doznat, doista radi se o jednome vrhunskom sportašu, vrhunskom treneru i doista sam ponosan što je izabrao baš Kaštela kao mjesto svoga življenja i sigurno da ćemo, kao što smo i malo prije razgovarali, iskoristiti priliku na obostrano zadovoljstvo, dakle i nas kao grada, odnosno evo i naših mladih i naših sportaša, a i na njegovo zadovoljstvo razviti tu jednu zajedničku priču. Imam oko 8 teretana diljem svijeta, u Moskvi, Brazilu, Tokiju, Njemačkoj, Madridu, ali naravno, moj drugi dom je ovdje u Hrvatskoj i trenirao sam mnogo hrvatskih sportaša poput Branka Cikatića, Mirka Filipovića i mnogih drugih. S obzirom da u Kaštelima imam kuću, dolazim ovdje 5-6 puta godišnje i želim trenirati ljude ovdje, zašto bih oni trebali dolaziti, na primjer, u Amsterdam? Želimo trenirati s dečkima i naučiti ih disciplini, pomoći im u školovanju i u pronalasku posla i mislim da je ovo mjesto izvrsno za to. Volim hrvatski mentalitet, Hrvati su snažni i izdržljivi, a s mojim dugogodišnjim iskustvom mislim da možemo odraditi vrhunski posao. Iako je posjetio mnoga mjesta na svijetu, Kaštela su za njega drugi dom. Bio sam u mnogim mjestima diljem svijeta poput Las Vegasa, New Yorka, no volim normalne, obične ljude. Ja sam takav, moja žena je profesorica. Volim raditi s djecom s ulice. Mislim da su Kaštela jako lijepo mjesto, blizu su Splita. Imate predivne plaže ovdje. Želimo pokrenuti projekt ovdje, zaljubio sam se u Kaštela. Volim ljude, poznajem lokalno stanovništvo, oni poznaju mene. Imamo jako dobru komunikaciju i mislim da je ovo izvrsno mjesto za početi ovaj projekt. Dok boravi ovdje, mnogo mu pomaže prijatelj Joško Kuzmanić, trener tajlandskog boksa, kojemu će za nekoliko dana biti uručena diploma za trenera tajlandskog boksa i kickboksinga na svjetskoj razini. Ova diploma koju bi ja trebao dobiti za par dana, ona se odnosi na svjetskom nivou za trenera borilačkog sporta, kickboksa i tajlandskog boksa. Gospodin Tom Haring, koji je inače poznati legendarni trener u svijetu, želi tom prilikom, pošto je ovdje i stanovnik je našeg grada, da priloži i meni tu diplomu, da mi je da, kao jednome iskusnome treneru koji je proveo preko 10 godina na Tajlandu i gdje sam se borio u nekim kampovima, tako reći. I da mi to bila jedna velika čast za Hrvatsku i za naše ljude da imaju takoga trenera kao što sam ja, što će dobiti tu diplomu. Ona će biti stvarno, što se tiče toga, znači jedna od 10 diploma koje on dodijelio u svijetu. Da je bila jedna velika čast za Hrvatsku i povijest, jedna velika za legendarni sport. Ovaj legendarni nizozemski trener tako bi uskoro svoju novu teretanu trebao otvoriti upravo u Kaštelima, u koja se planira preseliti zajedno sa svojom suprugom. Thank you.
Prošlog se vikenda u Novom parku u Kašte Lukšiću održao Lovstok festival. Iako se festival održao u nešto kraćem izdanju, organizatori su se i ove godine potrudili za sve posjetitelje ponuditi dobru zabavu. Lovstok festival i ove godine, iako u nešto kraćem izdanju, ponudio pravu glazbenu poslasticu, no sama organizacija nije bila jednostavna. Pa uspjeli smo napraviti drugi Lovstok festival unatoč mnogim poteškoćama, da pače ne samo korona, nego eto, danas je bio veliki pljusak, pa je malo i puknulo, zamalo nam je odnijelo zastor sad, ali ništa, zato uporni smo, radimo i radimo prave stvari. Ono što sam htio reći, da je ove godine Lovstok festival trebao biti u 6. mjesec, ali iz poznatih razloga smo ga odgodili. Uspjeli smo ga napraviti u nešto skraćenom obliku, 2 dana umjesto 3 dana. Ovo je prijatelj Alen Marin iz... Poštovanje, Joško, Bog, iz sina. Grupe Kojoti. Evo, ja ću iskoristiti priliku samo da se zahvalim Jošku i Kaštel Lukšiću, jer mislim, mi nismo iznimka u grad Kaštela. Mi smo, to nije tajna, kao i svi glazbenici, ono, posne smo imali ove mjesece. Nažalost. I zahvaljujući Kaštelu i Lukšiću, gradu Kaštela. Gradu Kaštela i zahvaljujući Jošku, evo sad ćemo omastiti brk. Hvala tebi puno. Izvolite. Hvala Kaštela. Vidimo se. Prvi dan festivala začinili su grupa Kojoti, koji su nastupili po prvi puta u Kaštelima, te sinski rokeri Mortovci. Večeras nastupaju naši Sinjani, grupa Mort, koja rastura, odnosno rasturala je do korone pozornicama Hrvatske i okolnih zemalja, i stari dobri Kojoti koji napokon dolaze u Kaštela, koji su prije, ne znam, 25 godina bili vrh, top, i danas su to, ali su imali jednu pauzicu u kojem nisu kreativno djelovali, onda su napravili jedan koncert onako u kojem nisu znali šta će biti, u Brijačnici, i bio je to pun pogodac. Od tad su oni izdali i nešto albuma, a i nastupaju diljem Hrvatske. Međutim, kao i sve druge, korona je zaustavila. Ovo je prvi put da su Kojoti u Kaštelu. Glazbenici su se jeva dočekali popeti na pozornicu, što zbog situacije s koronavirusom nisu imali prilike u zadnje vrijeme. Pa, eto, to je jedini događaj, bome ovo lito, na kojem ćemo izgleda svirat, a s gospodinom Grginom smo u kontaktu još od lani, od prošlog Lovstoka. Pa lijepo mjesto, eto, onda smo se dogovorili, zva nas da sviramo, mi jedva dočekali i evo nas sad tu, tako da dobro. To je, znači, od 15.2. od zadnjeg svirke u Zagrebu nismo imali ništa, nego eto, taj jedan live stream što smo iz naše prostorije za probu svirali za Močvaru. I to je to, ostalo ništa, radimo poslove običajne, radimo novi materijal, to je jedino što možemo. Svirki nema i nema, nema. Djevojčice! Bend je iz Zagreba, ali ima tu i Pločana, odnosno ja, imaju Vinkovčana, eno ih tamo gledaju me i smiju mi se, ali eto, ljudi zvali, mi došli, dobro došli, bolje vas našli i super sve. Nismo jako dugo svirali i baš smo se jako veselili tamo. Svi posjetitelji koji su došli uživati u vrhunskoj glazbi prvo su odgovorno dali svoje osobne podatke i broj mobitela, te dezinficirali ruke na samom ulazu, a zatim bezbrižno nastavili uživati u žestokom rock'n'rollu. U Staroj crkvici Svetog Jeronima održala se druga večer ovogodišnjeg festivala Glazbene večeri kod Svetog Jeronima, na kojoj su nastupili Gordan Tudor na saksofonu i Mislav Režić na gitari. Događaj se održao u organizaciji Udruge Sveti Jeronim, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture grada Kaštela i Turističke zajednice grada Kaštela.
Pridržavajući se svih epidemioloških preporuka, u Staroj crkvici Svetog Jeronima održala se druga večer glazbene večeri kod Svetog Jeronima. Mislav Režić na gitari, inače umjetnički direktor festivala, te Gordan Tudor na saksofonu, sve prisutne oduševili su i izvedbom dijela živućih skladatelja, od kojih neka napisana tek prije nekoliko tjedana. Znači, večerašnji koncert, znači Mislav Režić, Gordan Tudor, oba dva muzičara vrhunskog glasa. Mislav Režić, znači, predaje na privatnoj školi u Grčkoj smjer gitara. Gordan Tudor, naš poznati saksofonista, inače profesor na Muzičkoj akademiji u Splitu. Ove godine smo se malo prilagodili situaciji, tako da smo malo u kraćem obimu. Trebali smo imati 5, ali imamo 3 jako zanimljiva koncerta. Moja ideja od početka bila da predstavimo ljudima jedan niz stilova, znači da to ne bude samo vezano za jedan stil glazbe, već da se kroz jedan dugi period ljude kao educira, ajmo reći, o klasičnoj glazbi. Tako i večeras imamo po prvi put na festivalu djela samo živućih skladatelja. Znači, imamo djela koja su pisana neka, evo, prije par tjedana su napisana. A evo, na inicijativu umjetničkog ravnatelja festivala glazbene večeri u Svetom Jeronimu, Mislava Režića, kojeg znam iz još srednje škole, Josip HC Split. Kasnije su se putovi malo raširili, ali se znamo zbilja od srednje škole. Na njegov poziv smo oformili ovaj duo koji mislimo da će imati čak i budućnost, jer nam se jako svidilo modus na kojem smo sastavili ovaj program. A inače, lani sam prvi put svirao sa kvartetom Papandopulo saksofona, ali to je bilo na otvorenome. Tako da nije moj prvi susret sa festivalom. Predviđena mjesta u crkvici bila su do posljednjeg popunjena, a oni koji se nisu mogli smjestiti unutar, koncert su pratili vani uz ton sa razglasa i videoprojekciju na zidu crkvice. A evo, znači, osnovne mjere, znači, preporuka je nošenje masaka, na ulazu se, znači, daju dezinfekcijska sredstva i u crkvici smo stavili najmanji razmak što smo mogli iz stolica, znači jedno 20-30 stolica smo samo stavili u crkvi, a ostalo, kao što vidite, tu smo stavili ispred crkve i radimo projekciju na crkvenom zidu, tako da evo, svi oni koji su zainteresirani, koji ne mogu ući u crkvu, mogu gledati to sa vanjske strane. Glazba se treba razvijati, tvrdi Režić. Ljudi su nekad malo skeptični i malo se boje te suvremene glazbe, ali mi obojica mislimo, ako se to dobro prezentira i ako se naravno dobro odsvira, da može biti izuzetno zanimljivo, jer nas dva smo oba školovani po nekakvom klasičnom receptu, ali evo, osobno meni neke stvari do sada, ajmo reći, kad stalno slušam istu stvar i da idem sad na koncert, da stalno slušam jednu te istu simfoniju, ne znam, bez omalovažavanja ničije muzike, ali jednostavno mislim da je glazba živa i da se treba razvijati dalje. Tako da mi ćemo, nadam se, pomoći malo tom momentu. Manifestacija bi teško bila izvediva bez pokrovitelja Ministarstva kulture, grada Kaštela i turističke zajednice Kaštela. Ovim putem zahvaljujem se, znači, Ministarstvu kulture koje je sponzor koncerata, zatim gradu Kaštela i turističkoj zajednici grada Kaštela koji su glavni pokrovitelji ovih manifestacija večer kod Svetog Jeronima. Treća večer na repertoaru je 12. kolovoza, a ulaz je kao i na prethodne dvije besplatan. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, lijep pozdrav!